Dobro večer. Gledate vijesti iz kulture Federalne televizije. Ljepota i mir Bjelašnice, ali i njena divlja, nepredvidiva priroda, inspiracija su i nadahnuće ekipi mladih umjetnika koji 5. godinu spajaju raznovrsne umjetnosti i umjetnike na jednom otvorenom prostoru. Taj spoj nazvan Javorvud festival sa umjetničkom kolonijom, radionicama, performansima i koncertima teži da postane istovremeno i veliki atelje i galerija u prirodi. Stvarati u prirodi u nepreglednim predjelima Bjelašnice za njih je posebno iskustvo, sjedinjeni s prirodom koja ih vodi do potpunog sklada duše i tijela i u konačnici stvaranja u različitim sferama kreativnog djelovanja. Mladi kipari, arhitekte, slikari i performeri 6 dana prije otvorenja festivala kreirali su u trenutku, uljepšali prostor Javorovog dola i učinili ga zanimljivijim i pristupačnijim za sve. Ideja se zove Otvoreno oko, zato što je ovdje oko predstavljeno kao jezero, oko u brdu, ali također kao oko jezera, jer je ideja bila nadovezati se na postojeći vodotok sa one strane jezera i napraviti instalaciju koja je kombinacija landscape-a i dizajna arhitekture u samom terenu i popuniti prostor sadržajima. Radim predstavu na jezeru, na točno ovome jezeru, koje je nastalo, kao što radim i druge predstave, zapravo u suostvarenju sa prirodom. Zato što se cijela zemlja kao planeta i cijeli prostor i cijela priroda percipira kao živo biće, živo komunikativno biće. Kao impresionisti smo slikali vani, odmah direktno na plac, na prve impresije ovog čitavog mjesta, prirode i svega. Tako da ovo je savršeno. Objedinjavanjem prirode, stvaralaštva i druženja osmišljen je idiličan festival za sve generacije, koje ove godine traje do 6. augusta.